Ovako, sad smo dobili informaciju, dakle, kao što znate, Mošica je dobio, jel, ovaj, ozljedni list. Znači, pregledali su ga bili na brijegu, juče su oni otišli sa istim tim listom dole u južni logor, gdje su samo legitimično, ono, bacili pogled i rekli kao to je to. Mislim, mi smo sve više uvjerili da nije u stvari to, to i da je čovjek pretučen. Međutim, samo malo, gospođo. Dakle, danas kad mu je pozvalo, sad su se alarmirali svi, kao nešto nije u redu i čovjek je zadržan i morat će ostati na ležanju do daljnjeg dole u bolnici.